Hvala lijepo potpredsjedniče. Kolega je povrijedio članak 238. omalovažavajući zastupnike. Oprostite, nema nikakvog omalovažavanja. Dobijate temeljem članka 239 opomenu. Da su jedino pametni oni koji će temeljem članka 240 stavak 1 izričem opomenu s oduzimanjem riječi. Molim vas, prestanite. Temeljem članka 240 stavak 2 izričem opomenu s oduzimanjem riječi do kraja rasprave o ovoj temi. Molim vas, sjednite. A dozvolite da završi 30 sekundi. Ja sam vam izrekao opomenu s oduzimanjem riječi do kraja rasprave o ovoj temi. To što vi mene ne slušate nego svoje pričate, to je vaš problem. Izvolite sjesti. Ali u 30 sekundi ja sam bio, vi ste... Izvolite sjesti. Ne razumijem što ćete reći. Hoću reći da ste dobili temeljem članka 240, ponovit ću vam, stavak 2, opomenu s oduzimanjem riječi do kraja rasprave o ovoj temi. Izvolite sjesti. Kad ste vi to kazali? Nemojte sa mnom diskutirati. Ja ne diskutiram, samo kažem. Temeljem članka 200, ja ću vam izreći opomenu udaljenja za današnji dan. Za euro, uvođenje eura. Temeljem članka 241 stavak 1 izričem mjeru udaljenja sjednice za današnji dan. Molim vas, napustite dvoranu. Pa dozvolite zastupniku da govori dok je njegovo vrijeme. Ma koje vrijeme? Nemate prava zlorabiti instituciju povrede Poslovnika. Pa nije ovo nasljedno vaše. Nemate pravo zlorabiti instituciju povrede Poslovnika. Nisam čuo kad ste rekli meni da sam povrijedio Poslovnik. To je vaš problem, oprostite što ne slušate što predsjedavajući govori. A zašto vi ne opomenete nekoga što kaže da su glupe oni koji su za uvođenje eura? Ja vas lijepo molim da napustite dvoranu. Ovo je ravno veleizdaji. Zbog čega se bojite referenduma? Temeljem članka 241 stavak 3 izričem mjeru udaljenja sa sjednice u dvostrukom trajanju. Nastavite vi to dalje govoriti. Ja vas lijepo molim da ne remetite rad Sabora. Još jednom razočaran, nema predstavnika Hrvatske narodne banke, a nije ih očito ni briga, jer monetarna politika koju su oni vodili doveli su Hrvatsku tu gdje jesmo, da moramo ukinuti jednu od značajnih simbola državnosti i suvereniteta, a to je hrvatska kuna. Međutim, ja se protivim, ministre, bilo bi dobro da povučete ovaj prijedlog i da nastavimo raspravu i da raspišete referendum, jer ovo nasilno uvođenje eura u trenutku kada inflacija divlja, kada doslovno jednom sam donio ovdje jaje i nažalost uspostavilo se da se sa farme jaja u Hrvatskoj gase dok se nadležni gospodin Barać, ne znam gdje je on za hranu, nešto kaže da će podijeliti 2 milijuna kuna za proizvođače jaja. A 2 milijuna mi proizvodimo. Ja bih samo kratko rekao da Hrvatska narodna banka je rasprodala zlato i mi nemamo grama zlata. 15 tona, to je jedan šleper zlata je otišao, ko zna di i zbog čega. Ko može objasniti, volio da je guverner ovdje, da objasni jednom zbog čega je prodano zlato. To je za suđenje, a ne ga nagraditi da on uvodi euro. Da se sad u taču smije sa Tomislavom Ćorićom, glavnim čovjekom u Hrvatskoj narodnoj banci koji će vršiti reviziju banaka. Tomislav Ćorić. Umjesto da sidi ovdje da narodu sada ovdje, smijte se, da. Ja bih samo rekao da euro i uvođenje eura mi nije jasno zbog čega mi hrlimo euro dok Češka, Švedska, ne znam, Mađarska, Slovačka, Poljska ne uvode euro. Zbog čega? Da li oni manje štite nacionalni interes? To je zadatak ove sluganske vlade koja Hrvatsku pretvara u rezervat briselskih činovnika da isključivo i samo mi uvedemo euro sad u ovome trenutku kad ne znamo što će se uopće događati. U Sloveniji nakon uvođenja eura je 7% puno boljim uvjetima je porasla inflacija. Što će se događati u Hrvatskoj, u Italiji, u brojnim drugim državama? Sad u trenutku rata u Ukrajini, ovo mi sliči na priču, korona je bila do trenutka dok prva, nažalost u ratu, granatu nije Putin
ispalio. Kad je ispalio, korona je nestala. Nema više videa, nema... Isto ima korone, kaj i onda. Nemojte misliti da sad nema korone. Isti slučaj. Nema ograda. Pa zašto nas učite tako za nos? Ministre, povučite ovo, otvorite jednu raspravu, dio stručnjaka u Republici Hrvatskoj i svjetskih stručnjaka kaže da nije vrijeme za euro, nemojte izdavati za Judine škude nacionalne interese, nemojte nas pretvarati u rezervat, jer mi ne želimo Hrvati biti više Indijanci, ograničeni rezervatom, mi smo se borili krvavo, izborili za slobodnu i demokratsku Republiku Hrvatsku, za Hrvatsku gdje će biti hrvatska puška na hrvatskom ramenu, hrvatska lisnica sa svojom novčanicom u svome džepu. Nemojte načela stranke koju zastupate vi, Andrej Plenković, nemate veze s tim načelima, kao i većina vaših kolega ovdje koji će dignuti ruku za ukidanje kune, nemate veze s tim načelima, niti je to suverenistički, niti imate suverenistički koncept, jednostavno trgovina, tezgarenje s nacionalnim interesima i sad smo tu di jesmo. Međutim, bilo bi korektno prema građanima Republike Hrvatske koji su referendumom i glasali za izlazak iz bivše Jugoslavije, da sada u biti njima date mogućnost da glasaju o gašenju, ukidanju kune, jer tko zna kad. Ja ovo ne pozivam se kao nekakav stručnjak, nego nije mi jasno zašto Slovačka, Poljska, zašto one to zašto one nisu uvele euro. Evo, niko mi to objasni. Švedska, da li smo mi bolji od Švedske? Nego Andrej Plenković hoće biti broj 1 u Briselu, on hoće biti broj 1 da skoro šta nećemo mi sami napast Rusiju i obraniti Rusiju, on će biti broj 1 koji će on sve povesti. Ne mogu vjerovati kako se ponašate prema hrvatskom narodu. A još morbidnije, kako nema od Vujčića tezgara hrvatskim nacionalnim interesima, hrvatskom monetarnom politikom. Pozivam vas svi iz HDZ, dajte mi repliku slobodno, kao običan čovjek to govori. Pa li vas stid dignuti ruku za ukidanje hrvatske kune u ovome trenutku? Osjećate li srama malo? Ministre, povučite ovo i dajte u raspravu, neka hrvatski narod odluči na referendumu o gašenju. Hvala lijepo. Sami Hrvatske. Poštovani zastupnik Lalovac ima repliku. Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče. Poštovani kolega Bulj, spominjali ste nekoliko aktivnosti HNB-a u ovih 30 godina, pa ste nabrojili prvo da su rasprodali zlato, jel tako? Znači kao oblik koje uvijek su nekakve narodne banke čuvale u tim svojim trezorima zbog loših vremena, jel? Pa onda s druge strane jesu li reagirali na slučaj Franak, jel? Ništa, prošlo je to. Pa onda s druge strane što se tiče uvoznih cijena, odnosno i uvoznih lobija, dosta se čulo kako HNB zapravo u tom kontekstu. Zašto onda mislite da oni, kad smo sve ovo nabrojali, jel, što je, jel, zašto onda mislite da je euro toliko loš, a toliko kuna dobra, da ostanemo u svemu onome što je zapravo HNB 30 godina trebala osigurati hrvatskom društvu kao napredak, da će u narednim godinama to osigurati ako 30 godina to nisu osigurali? Poštovani zastupnik Bulj. Ja prije svega rekao da ste vi kao ministar vodili više suverenističku politiku nego svi ovdje koji sjede. Poglavito po pitanju Franka izložili ste se i brojnih drugih stvari, bez obzira što će neko reći da ste vi sa live pozicije. Ja moram kazati da ste malo prije nabrojili da novac devize euro u HNB-u je iz turizma i iz fondova. I još od nečega, od naših iseljenih ljudi, najviše u Europskoj uniji, Hrvatska u Europi ima Hrvatska od doznaka od naših potranih ljudi. 5 milijardi dolara, 7% BDP-a. Do toga ste doveli, žao mi je što je ministar Roša uvijek ode kada govori, ali govorim istinu. Iselili ste Hrvate, 7%, 5 milijardi kolega Lalovac, 5 milijardi eura dolazi od iseljenih Hrvata koje smo potrali. A zasigurno moj stav će promijeniti veliko iskustvo i znanje Tomislava Ćorića koji će sad napraviti sve da bude još gore nego do sada. Hvala vam. Dobro ste detektirali kolega Bulj da je nažalost HNB tijekom svoje povijesti vodila jednu isključivu politiku koja je bila politika pod navodnicima sprječavanja inflatornih udara, a uopće nije vodila brigu o zaposlenosti.
Upravo taj podatak vam je jedan, pa ga malo prokomentirajte, dakle kako je moguće da, iako zemlje nisu iste, da Američka centralna banka ili FED, pazite, samo u doba COVID krize, dakle aktivu digne za 5.000 milijardi dolara, dakle omogućava kreiranje monetarnog agregata M0 iz kojeg se kasnije kreira novac, a HNB vam od 2000. imao 10 milijardi M0, dakle to je taj monetarni agregat koji se multiplicirao, to je sad nebitno, a danas vam je 150 milijardi. Vidite tu razliku u 20 godina, a to je zato zbog nedostatka novca, u principu prirodnog novca na tržištu. Poštovani zastupnik Bulj. Hrvatska narodna banka i njena monetarna politika je uglavnom napravila velike štete. Znači, kad govorimo o tome, uspoređujući američku, ne znam, evropsku, bilo čiju, mislim, Hrvatska narodna banka isključivo je trebala braniti interese hrvatske monetarne politike. To nije radila. Meni dan danas nije jasno zbog čega je 15 tona zlata hrvatskoga naroda prodano. Kome? Zašto? Po kojoj cijeni? Poveli ambare. Kome? Gdje je taj novac? Zašto? Jedina Hrvatska nema, znači, zlatne rezerve. Zbog čega je to prodano? Evo, kolega Dončić, evo rekao sam malo prije da je više vaš ministar Lalovac suverenu politiku vodio prema Hrvatskoj, evo prema Franku slučaju, nego sve ove vlade zajedno od 2000. Ne, ja to govorim otvoreno. Bar je imao to hrabrosti. A ovi vamo koji drže ruku na srcu, apsolutno, tu euro, odakle pravo raspišite referendum.